Više se ne odlazi na polje u srednjim školama, na njihovim školskim oranicama, samo s motikom i tačkama. Sad su već uveli i mehanizaciju. Primjerice, srednja škola Bedekovčina. Ima i poljoprivredno učilište, a kako vladati svim tim poticajima i kušnjama mehanizacije, otkriće nam Zdravka Čakometi. Kad u nekoj školi postoje različite zanimanja, može se postići ono najbolje. Svatko obavi svoj dio posla za zajednički rezultat. Građevinskom mehanizacijom učenici stvaraju preduvjete za nove nasade, te kopaju kanale za natapanje. U plasteniku se uzgaja cvijeće za prodaju, ali i za uređenje okoliša, polja voćnjaka, školske kleti, same škole i učeničkog doma. U voćnjaku i vinogradu plodovi su zreli za branje. U ove školske godine upisali smo prvi razred agrotehničara, upisali smo cvičare, upisali smo poljoprivredne gospodarstvenike i mehaničare poljoprivredne mehanizacije, odnosno upisali smo sve ona usmjerenja koja smo i planirali. A usudila bi se reći da je to zapravo i pokazatelj da postoji interes za naše poljoprivredno učilište i u ovoj školskoj godini u našoj školi se u poljoprivrednom učilištu školuje 120 učenika. Naš poljoprivredni poligon ima svega 1 hektar obradivih površina, ali u taj 1 hektar sadržane su sve tehnologije koje imamo u poljoprivredi. Od ratarstva, voćarstva, vinogradarstva, povrćarstva i svih ostalih naših djelatnosti. U voćnjaku je 5 vrsta jabuka. Tu su trešnje i vinograd. I gusti nasadi jabuka obrađuju se s pomoću suvremene mehanizacije. Od ove školske godine učenici uče na dobrom traktoru. Hvaljujući Ministarstvu poljoprivrede, koje je osiguralo sredstva za nabavku nove mehanizacije, između kojeg je taj najsuvremeniji traktor sa priključcima, mi možemo danas osuvremeniti i na suvremeno moderan način izvoditi nastavu. Dakle, riječ je o specijaliziranom traktoru na kojeg možemo priključiti specijalne strojeve, kao što je ovaj danas prezentiran, to je platforma za različite manipulacije u voćarstvu, a i neke druge priključke. Danas smo u vinogradu otkopčavali i spuštali i namotavali mrežu, tako da može lišće lakše opasti dolje. Da možemo ići dalje sa gnojidbom i pripremom za zimu. Ta mreža je protugradna zaštita koja štiti od grada, znači od tuče po domaći, naš nasad da nam tuča ne uništi, znači te plodove koje imamo. Ono što se radi sada je skidanje te mreže na taj način da sa novom platformom koja nam pomaže u tom poslu raskopčavamo najprije sredini i poslije toga je namatamo na stupove iznad redova i na taj način se ostavlja kroz zimski period da se od nevremena, neprilika, snježnih i ostalih potrga. Zahvaljujući modernom stroju, učenici to mogu sami napraviti, baš kao i brati jabuke na visini ili orezivati stabla. Oni u voćnjaku se smjenjuju i baš ono aktivno sudjeluju i to im je vrlo zanimljivo. Znači, od onih primitivnih starih metoda s ljestvama ili na koji način do ove najnovije tehnologije je velika razlika i oni će tu naučiti, znači sve što se tiče primjene novih tehnologija i mislim da su zadovoljni. Pisala sam smjer agrotehničar iz razloga jer me zanima vinogradarstvo i volio bi naučiti više nego što znam. I zanima me poljoprivredna mehanizacija, volim traktore i sve te stvari. Škola je ispunila u potpunosti moja očekivanja jer stvarno se puno da naučiti. Slijede i ostali jesenski radovi, a zemlja daje jednakom mjerom, bez obzira na to učite li na njoj ili već mnogo znate. Sve što se pobere ide u školsku kuhinju.